Dobar vam dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u novo izdanje emisije Dnevni divan. Pogledajte što nas to očekuje ove srijede. Obilježavamo Svjetski dan borbe protiv dječje paralize. 24. listopada svake godine skreće se pažnja na ovu iznimno opasnu bolest. Procijepljenost hrvatskog stanovništva veća od 95%. Kako djelovanjem u lokalnoj zajednici poboljšati kvalitetu života osoba treće dobi? Saznajmo to od predstavnica projekta Pružimo ruke jedni drugima. Pod pokroviteljstvom Veleposlanstva Kraljevine Španjolske u Gradskom muzeju Vukovara ekskluzivno je otvorena izložba Španjolsko slikarstvo od 15. do 18. stoljeća i to u povodu 400. obljetnice rođenja Bartolomeja Estebana Murilja. Na izložbi je bila i naša ekipa. Ostanite s nama u novom izdanju emisije Dnevni divan. U nastavku programa slijede vijesti Plave Vinkovačke televizije. Vlada je na sjednici dala suglasnost Ministarstvu obrane za preuzimanje obveze na teret sredstava državnog proračuna Republike Hrvatske u 2019. godini u visini nešto više od 22 milijuna kuna. I to za nabavu pričuvnih dijelova za helikoptere. Potpredsjednik vlade, ministar obrane Damir Krstičević, istaknuo je kako su helikopteri nova vrijednost u rukama hrvatskih pilota. I to u suočavanju sa suvremenim ugrozama i novi doprinos jačanju hrvatske sigurnosne arhitekture. Helikopteri su sudjelovali u nedavnoj vojnoj vježbi Velebit 18, koja je pokazala veliku spremnost i sposobnost hrvatskog vojnika, domoljublje i ostvarenje ciljeva hrvatske vojske. Istaknuo je to ministar Krstičević. Vlada je prihvatila prijedlog zakona o projektu zaštite od poplava u slivu rijeke Kupe, kojim se planira izgraditi sustav vrijedan oko 900 milijuna kuna, a sve kako bi se spriječila ugroze i izravne štete za oko 34 tisuće stanovnika toga područja. A prihvaćen je i prijedlog zakona o središnjem registru državne imovine. Najnoviji podaci Eurostata i Državnog zavoda za statistiku o proračunu i javnom dugu Hrvatske su dobri i pozitivni, izjavio je to premijer Andrej Plenković. Dug bi trebao i dalje padati. Prema izvješću objavljenom u ponedjeljak, višak opće države iznosio u Hrvatskoj u 2017. godini 3,15 milijardi kuna ili 0,9% bruto domaćeg proizvoda, što je prvi suficit od kada se prate ti podaci. Tako su poboljšani podaci iz prve procjene objavljene u travnju prema kojemu je suficit iznosio 2,7 milijardi kuna. Dakle, to je još jedna potvrda odgovornog vođenja javnih financija u prošloj godini i smatram da smo na taj način dobili potvrdu da smo u 2017. godini unatoč svim izazovima i velikom poreznom rasterećenju koje se i dalje nastavlja uspjeli uprihoditi više nego što smo uspjeli potrošiti kao opća država. Istaknuo je to premijer Plenković. Eurostat i Državni zavod za statistiku objavili su i da je na kraju 2017. hrvatski javni dug iznosio 283,3 milijarde kuna. Pri čemu je udio tog duga u BDP-u pao na 77,5%, što je njegova najniža razina još od 2012. godine kada je iznosio 69,4% BDP-a. U utorak je objavljeno i da je javni dug Hrvatske na kraju drugog tromjesečja ove godine iznosio 284 milijarde kuna, pri čemu je udio javnog duga u BDP-u pao na 76,1%, novu najnižu razinu od 2012. godine. Po našim projekcijama, u ovom trenutku do kraja godine on bi trebao doći ispod 75% BDP-a, ali još moramo vidjeti kakve će posljedice na naše financijsko stanje, na proračun, imati sve one obveze koje se tiču jamstava na Uljanik, zaključio je Plenković. Ministar pravosuđa Dražen Bošnjaković izjavio uoči sjednice vlade da se državni aparat ne koristi za stranačke obračune, a fabricirane dokumente treba istražiti. Državni aparat se ne koristi za stranačke obračune, nitko nema tu namjeru. Ali u svakom slučaju, ako je netko fabricirao dokumente kako bi destabilizirao premijera ili vladu, mislim da to treba imati svoj pravosudni epilog, rekao je Bošnjaković komentirajući tvrdnje tjednika Nacional da su kod bivšeg policijskog informatičara Franje Varge nađeni lažirani dokumenti kojima se željelo kompromitirati premijera Andreja Plenkovića. Bošnjaković je naglasio kako te dokumente treba istražiti i pronaći osobu koja ih je fabricirala, te utvrditi s kojom namjerom je to učinila. Iste tvrdnje komentirao je i ministar uprave Lovro Kuščević. Na pitanje brine li ga fabriciranje dokumentacije kako bi se rušio premijer Plenković,
Kuščević je odgovorio: "Naravno da nas to ne brine. Mi radimo svoj posao časno i pošteno od samog početka. HDZ u hrvatskoj vladi u interesu da se svaki detalj što prije razjasni. Tih silnica nema u HDZ-u. To je čvrsta i stabilna stranka. Ali imamo na političkoj sceni raznih populista, raznih nazovi desničara, ljudi iz svakog političkog spektra koji bi htjeli srušiti vladu", ustvrdio je. I vrijeme je za sportske minute. Uskoro nas očekuje finale. Pogledajte što su tom prigodom izjavili treneri finalista. Ja sam, evo, što tiče mene, apsolutno opušten. Biće mi drago ako uzmemo taj trofej. Ako ne uzmemo, budite sigurni da će biti prvi koji će čestitati njima. Tamo ima puno igrača koji su igrali u Vukovaru, tako da nikakvih nepoznanica nema. Ne bih želio samo da se dižu bilo kakve tenzije, da bilo ko šta potencira loše ili na nekoj, ne daj Bože, nacionalnoj osnovi. Ali ono, naši, vaši? Ma ne, to, mislim da to ne postoji više. To je, uvijek će se ta tema provlačiti, neko će tako da priča, ali ne bih to tako vagao. Spremni smo na to, znamo sve o njima, oni znaju sve o nama, nikakvi taj nema. Sigurno da je to jedna velika utakmica za nas, ipak je to gradski derbi koji nosi određen epitet i određenu veličinu utakmice. I vrijeme danas. U unutrašnjosti je promjenjivo i pretežno oblačno. Ponegdje malo kiše, osobito na istoku. Na Jadranu uglavnom sunčano, povremeno s umjerenom naoblakom. Zapuhaće umjereno na udare jak sjeverac i sjeveroistočnjak, a u Slavoniji i Baranji sjeverozapadnjak. Na Jadranu slabi umjeren sjeverozapadni vjetar, mjestimice i jak, posebno na otvorenom moru. A potkraj dana bura koja će jačati. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 17 i 22 Celzijeva stupnja. Biometeorološke prilike će u prvom dijelu dana biti razmjerno povoljne uz moguće manje tegobe kod vrlo osjetljivih ljudi na vrijeme. U drugom dijelu dana će prilike biti povoljne pa će se i tegobe smanjiti. Slijedi i grafički prikaz vremena. U nastavku ćemo provjeriti najnovije informacije koje nam dolaze iz Hrvatskog autokluba. Mokri su i skliski kolnici mjestimice u Slavoniji. Pojačan je promet na gradskim prometnicama i obilaznicama, a zastoji su povremeno na dionicama cesta gdje traju radovi. Vozače stoga upozoravamo da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama. Opreza nikad dosta. Izvanredne situacije su na sljedećim cestama: A1 Zagreb, Split, Ploče. Zbog prometne nesreće između čvorova Bisko i Blato na Cetini u smjeru Dubrovnika vozi se uz ograničenje brzine 40 km na sat. Vozilo je u kvaru između čvorova Prgomet i Vučevica u smjeru Dubrovnika. A4 Goričan, Zagreb. Zbog prometne nesreće na čvoru Ivanja Rijeka i smjera Varaždina A4 vozi se jednim prometnim trakom, usporeno u koloni. Dvosmjerno jednom stranom kolnika ili uz privremenu regulaciju prometa vozi se na sljedećim cestama: na autocesti A1 između odmorišta Jasenice i tunela Čelinka, na autocesti A2 Zagreb-Macelj između čvorova Jankomir i Zaprešić te između čvorova Zabok i Zaprešić, na zagrebačkoj obilaznici između čvorova Kosnica i Ivanja Rijeka, na autocesti A4 Goričan-Zagreb između čvorova Breznički Hum i Komin, na mostu Kračevac te čvorova Ludbreg i Varaždin, te na Istarskom Ipsilonu između čvorova Cerovlje i Lupoglav te čvora Lupoglav i tunela Učka. Sretan vam put svima vama koji krećete na taj put, oprezno i strpljivo vozite. U nastavku našeg programa pogledajte i male oglase.
Dragi gledatelji, u nastavku našeg programa imate priliku poslušati i novu pjesmu Parnog valjka, premijerno izvođenje Otkud ti pravo. Dragi gledatelji, kao što ste imali priliku prethodno čuti, danas se obilježava Svjetski dan borbe protiv dječje paralize, dakle 24. listopada. I tom prigodom s nama je Davor Bandić, specijalist pedijatrije i voditelj odjela pedijatrije u Općoj županijskoj bolnici Vukovar i bolnici Hrvatskih veterana. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala lijepa, pozdrav vama i svim gledateljima Vinkovačke televizije. Kada kažemo dječja paraliza, što ljudi zapravo sve trebaju znati? Pa možda kako sam gledao vaš uvodni spot, moramo malo, da ne bi došlo do zabune i pomiješali se pojmovi dječje paralize i cerebralne paralize. Naime, cerebralna paraliza je sve prisutna i viđamo
je i dan danas, dok i dječja paraliza ili polio ili poliomielitis, jedna virusna bolest koju na sreću danas u Hrvatskoj više ne viđamo. Evo, ja sam liječnik već 30 godina i moram reći da u mojoj dugogodišnjoj praksi ja nisam vidio svježeg, odnosno novog bolesnika koji je obolio od polija. Predlažem da ga zovemo polio, jer je tako nekako najkraće za reći. Dakle, riječ je o onoj virusnoj bolesti koja datira još od pradavnih vremena. Naime, već na egipatskim pločicama su nađene slike koje prikazuju bolesnike od dječje paralize. Možemo i kasnije, kroz povijest su bilježeni bolesnici, pa tako se pretpostavlja da je rimski car Klaudije također bolovao od poliomielitisa. Bolest je dakle, uzrokovana jednim virusom koji pripada u obitelj takozvanih pikorna virusa, odnosno u enterovirusa. I dakle, širi se entero, znači crijevni, i glavni put širenja je putem, kako mi kažemo, fekalno-oralni, odnosno znači izlučuje se putem stolice, i drugi ljudi se zaraze, znači, na način da kažem pojednostavljeno, pojedu taj virus. Virus je inače vrlo otporan i može dakle, na sobnoj temperaturi u okolišu preživjeti nekoliko dana. To je isključivo humani virus, dakle od njega ne oboljevaju životinje, nego isključivo ljudi. Postoje nekoliko podtipova, dakle tri neka podtipa toga virusa, što nešto nije previše bitno za bolesnike, ali je bitno tipa u cijepljenju, zašto je potrebno cijepiti više puta, jer moramo, da kažem, pokriti sva ta tri tipa, jer ne bi bilo dovoljno samo procijepiti jednim tipom, jer ne postoji nekakva križna zaštita. Dakle, taj virus postoji već jako, jako dugo vremena i tijekom povijesti je bio vrlo velik broj oboljelih. Ne moramo ići tako daleko u povijest, možemo se prisjetiti recimo između 20. i 40. godina prošlog stoljeća, da su bili podaci da je svake godine 500.000 ljudi oboljevalo od poliomielitisa. Dakle, to je jedan ogroman broj, znači to je za tih 40 godina 2 milijuna ljudi je oboljelo od jedne moguće vrlo teške bolesti. To su već prepoznali dakle i liječnici, pa su znači pokušali se dosjetiti kako bi to spriječili. Zna se da je cijepljenje znači jedan od najuspješnijih načina da se preveniraju bolesti, pa je tako i došlo do nekakvih pokušaja da se to upravo napravi i sa poliomielitisom. To je uspjelo jednom znanstveniku tamo 50. godina prošlog stoljeća koji se zvao Jonas Salk i po kojemu se upravo ovih dana, dakle 24. listopada, i slavi ovaj svjetski dan borbe protiv polija, jer tada je njegov rođendan. Dakle, on je prvi napravio cijepivo koje je patentirano 1955. godine, i on ga je iskušao na sebi i na svojoj obitelji, na svojim suradnicima, i koje se pokazalo vrlo uspješnim. On je napravio takozvano inaktivirano cijepivo, dakle, koje se davalo injekcijski. Nekoliko godina kasnije jedan drugi znanstvenik, Albert Sabin, je također napravio jedno cijepivo koje je dugo bilo u upotrebi, koje je bilo ostavljeno živo cijepivo i koje se primjenjivalo na usta, i svih idućih dugi niz godina su se primjenjivali ova dva cijepiva uz nekakve minimalne modifikacije. Znači, nakon već vrlo brzo se vidio taj učinak nakon uvođenja cijepiva, tako da je dolazilo i do drastičnog pada poboljevanja. Možemo kao nekakvi orijentir uzeti 1988. godinu, kada je i pokrenuta inicijativa na svjetskoj razini za pokušaj eradikacije, dakle iskorjenjavanja poliomielitisa. Dakle, tada je godišnje oboljevalo oko 350.000 ljudi u svijetu.
I tada su, znači, to je UNICEF, Rotary i razne druge dobrotvorne organizacije su se odlučile da će pokušati poliomielitis iskorijeniti sa ove naše zemaljske kugle. Naravno da je to bio jedan dugi maratonski put, evo dakle, do današnjih dana to traje već 30 godina, ali su rezultati bili vrlo, vrlo brzo uspješni. Dakle, obzirom da je bolest, se nema lijeka, znači možemo samo nekakve posljedice eventualno ublažiti. Znači, jedini način što možemo učiniti je da pokušamo bolest spriječiti, a uz ove općenite mjere, dakle, sanitacije, higijene i sve što je naravno opće poznato, jedina prava mjera je zaštita ovim cijepljenjem. Tako da je vrlo brzo došlo do pada pobola i do praktički do iskorjenjivanja bolesti u nekim zemljama. Tako već 1994. Amerike su proglašene da nemaju više novooboljelih od poliomielitisa. U Europi je to uspjelo 2002. godine. I dakle, sad su zaostale sad neka endemska područja, dakle gdje još ima oboljevih, pa kako se kaže, dakle da je u maratonu su najteži ovi posljednji metri, tako je i u ovoj borbi protiv poliomielitisa. Tako, recimo, prema od onih, dakle, 350.000 godišnje oboljevanja, u prošloj godini je bilo samo 22 novo oboljela na cijelom svijetu i to isključivo u dvije države, dakle u Afganistanu i Pakistanu. Dakle, to su države gdje su još novo oboljeli. Tu povremeno još neke godine iskoči i Nigerija. Dakle, malo su iskorijenili pa se malo pojavi. Sad vidjet ćemo kakvi će biti podaci za 2018. godinu kada ona prođe. Tako da, evo, kad već spominjem, dakle, ove dvije zemlje, Afganistan i Pakistan, nažalost, zbog ove naše izbjegličke krize, moramo misliti i na to. Znači, mi možemo reći, mi ko to više kod nas nema, nama možda neko može pomisliti, mi se ne trebamo protiv toga cijepiti, ali evo, znači, zbog tih svjetskih migracija koje su neizbježne, dakle, poglavito ovo Afganistan, Pakistan, evo, i kao liječnik ja sam se sretao sa ljudima, ovim izbjeglicama koji su dolazili i do naše bolnice, koji dolaze iz tih krajeva. Koji dolaze, dakle, još uvijek. Nije isključeno da netko od njih i nosi ovaj virus, tako da izvori zaraze, dakle, još uvijek postoje. Dakle, ta fundacija, eto, nastoji još i da će uspjeti i tih zadnjih nekoliko metara u tom jednom maratonu upravo, dakle, ovim cijepljenjem dovršiti. To su se, dakle, uključile mnoge dobrotvorne organizacije tipa Bill i Melinda Gates i Rotary, i dakle, da su skupljali to su u milijardama dolara cijene, jer evo, računa se da u tih zadnjih 30 godina procijepljeno oko 2 milijarde djece. Znači, ako još kažemo da svako to dijete treba primiti više doza, znači nije dosta samo jedna, normalno da su za to potrebni veliki novci. Dakle, i cilj je čim prije postići da se i ovih par endemskih država, da se i tamo iskorijeni polio, tako da i poliomielitis postane jedna od onih bolesti koja je iskorijenjena sa kugle zemaljske, kao što je to, recimo, jedna od najpoznatijih velike boginje, jela variola, koja je jedna od tih većih bolesti koja je iskorijenjena, pa je sad, dakle, cilj da i polio bude ta druga velika bolest koja će nestati sa lica zemaljske kugle, upravo zahvaljujući, evo, dakle, ovom cijepljenju. Da budemo samo jasni, Hrvatska je uspješno završila maraton. Hrvatska je uspješno završila maraton, to je točno. Dakle, u Hrvatskoj je zadnji zabilježeni bolesnik bio 1989. godine. Hrvatska se već, naravno, to je zbog efikasnosti naše zdravstvene službe, dakle, već sam malo spominjao da je cijepljenje počelo tamo koncem 50. godina. Vrlo brzo u Hrvatskoj, dakle, 1961. godine je počelo, dakle, obvezno cijepljenje protiv polija i u Hrvatskoj. Pa smo mi već i tada na našim malim brojima, dakle, prije početka cijepljenja u Hrvatskoj je godišnje oboljevalo oko 150 ljudi. Kažem ljudi, jer ne oboljevaju samo djeca, nego mogu oboljevaju i odrasli. Tako da je već nakon nekoliko godina taj broj brzo pao na 10, pa na 1, pa 0. Dakle, i vrlo sporadično. I već, kako sam rekao, do 1989. to je kada je zabilježen posljednji bolesnik u
u našoj državi. Spomenuli ste tri tipa virusa. Jesu li svi jednako opasni? Pa mogu reći da su podjednako opasni. Postoje male varijacije, ali to za pojedinačnog bolesnika nema nekakvog utjecaja. Taj polio je u stvari jedan vrlo podmukli virus. Na način, mogu reći, na primjer, da u 90-95% slučajeva možemo se tim virusom zaraziti, a da uopće ne obolimo. Dakle, naš organizam na neki način tog virusa nadvlada i uopće ne dođe do razvoja bolesti. S druge strane, to je štetno, jer iako čovjek nije obolio od bolesti, on taj virus može širiti dalje. Tako da i prividno zdravi ljudi mogu širiti virus dalje, iako se nisu razboljeli. Znači, u jednom manjem broju slučajeva, tipa neki 5%, razvija se nekakva blaža bolest, tipa gripe, dakle sa nekakvim općim infektivnim simptomima i koju također organizam nadvlada. U još manjem broju slučaja, dakle oko 1%, dođe do malo teže bolesti, to je kad dođe do upale i moždanih ovojnica i mozga, dakle, ali bez paralize. I tu je isto u pravilu oporavak potpuno. U onom malom broju slučajeva, dakle, iako je to mali postotak od onih inficiranih, dakle, tipa 0,1 do 0,5%, dođe do tog paralitičkog oblika bolesti koji je, međutim, i najgori. Naime, dolazi do virus se proširi u organizam, dolazi do takozvanih motoričkih neurona, dakle, do onih živčanih stanica koje pokreću naše mišiće i potpuno ih uništava, tako dolazi do takozvane mlohave kljenutnje, odnosno bolesnicima asimetrično otkazuju pojedini mišići bez nekakvog prepoznatog rasporeda i bolest može biti i vrlo, vrlo teško, ovisno o tome koliki je broj tih neurona oštećen. Mogući su i smrtni slučajevi, jer virus može napasti i one žice koje inerviraju mišiće za disanje, pa tako, ako smo gledali u nekim filmima, vidjeli smo takozvana ona čelična pluća, dakle, u povijesti su ti bolesnici nisu mogli samostalno disati i bili su praktično na tim aparatima koji im je omogućavao život. Iako je, dakle, taj vrlo, vrlo mali broj koji će imati taj najteži, dakle, taj paralitički, dakle, koji dovodi do kljenuti, to je u ukupnom broju, dakle, jako veliki broj. Znači, već u prijašnjim, dakle, vremenima bilo je, da to nekako zorno kažem, 1000 ljudi je dnevno oboljelo, dakle, prije ere cijepljenja u svijetu. Do današnje ove brojke od 22 oboljela od paralitičkog bolesti, jel da, u svijetu, dakle, to je sjajan rezultat, to je 99,99% smanjenje, dakle, ali i sa tendencijom, dakle, da i ovaj najmanji broj nestane. Dakle, Hrvatska je bila tu u trendu i, dakle, već rano postignuto da je cijepljenje uvedeno u naš obavezni kalendar. Uz to smo pratili i trendove, dakle, u vrsti cijepiva, znači već sam malo napomenuo da postoje, znači, oralno cijepivo koje se unosi na usta i ovo inaktivirano, tako da već od 2008. godine kod nas u Hrvatskoj je isključivo u upotrebi ovo inaktivirano cijepivo, dakle, koje je apsolutno bezopasno i, znači, ne nastaje nikakve komplikacije cijepljenja. Tako da naši ljudi mogu doista bez straha se cijepiti. To je pogotovo potrebno reći u ovo donošnje takozvano antivakcinalno doba, jel, kada brojne akcije pokušavaju osporiti vrijednost cijepljenja kao da je u današnje doba nebitno, ali, dakle, evo, vidjeli smo i čisto i konkretno, obzirom da, znači, bolest još nije iskorijenjena i da ljudi iz endemskih područja dolaze i u kontakt ovdje, sutra preko sutra možda će to biti još i više, dakle, svakako je potrebno se cijepiti i zaštititi se, jer cijepljenje, znači, jedini način sprječavanja bolesti, dakle, koja može biti vrlo, vrlo teška, od smrtonosnih ishoda do vrlo teških oštećenja koja mogu biti i doživotna. Dakle, na sreću, kažem, mi to danas kod ovih mlađih ne viđamo, ali ima
ljudi koje imaju i posljedice poliomijelitisa, dakle koji imaju, su različito motorički oštećeni i dakle bolest može biti vrlo, vrlo teška. Spomenuli ste da su simptomi slični kao kod gripe. Koji su to simptomi, kako ih prepoznati? Pa znači, opet znači, moramo napomenuti da mi toga vjerojatno nećemo vidjeti, ja znači, u mom 30-godišnjem iskustvu nisam vidio. Znači, to su simptomi kao što su i kod svih nekakvih zaraznih bolesti. Znači, povišena temperatura, bolovi u mišićima, bolovi u trbuhu, u glavobolja. Znači, to kažemo, to je nekakvi opći infektivni sindrom. Znači, to je kao bolest kod većine ili ovih zaraznih bolesti koji dolaze s povišenom temperaturom. Dakle, to bi bilo u slučaju dakle, da i dolazi to samo nekakva bolest koja će samo po sebi proći, ali ja se dakle, obzirom da je naša procijepljenost ovako velika i da će osjetiti i tako dalje, nadam se da mi nećemo morati u nekakvoj diferencijalnoj dijagnozi misliti i na polio, jer naravno da mislimo na nekakve druge bolesti, mogu i nekakvi drugi virusi izazvati slične simptome, pa čak i paralize, tako na primjer eto ovih mjeseci, takozvani virus zapadnog Nila, jela, koji također može izazvati encefalitis, može i oni su dovesti do ovih dakle, slabosti, odnosno klijenati mišiće, pa moramo kako misliti. Kako je trenutno stanje s tim virusom? Pa za sad samo imao to koliko je registrirano, sa naših područja je bilo dvoje bolesnika koji su se u cijelosti oporavili i nadam se sad kad je prošla i ova sezona, obzirom da su samo jedna vrsta komaraca, da je prijenosnik i kako su ti komaraca nema dolaskom zime, da i neće biti nekakvih epidemijskih razmjera što se tiče virusa zapadnog Nila. Spomenuli smo da je za ovaj virus o kojem pričamo da su cjepiva obavezna, potrebno je primiti 6 doza. Da, tako je u našem kalendaru cijepljenja koji za sada ima 10 bolesti protiv kojih cijepimo i koje su obavezne. U njih je uključen i polio. Kako mi liječnici dakle, želimo čim manje biti agresivni, dakle, u smislu čim manje uboda, tako da su u velikoj većini ta cijepiva kombinirana. Dakle, cijepljenje protiv polija je uključeno u takozvano 6-1 cijepivo, dakle protiv 6 bolesti istovremeno jedinim ubodom se unose i tako se postiže sasvim adekvatna zaštita. To se dakle u prvoj godini života radi sa 2, 4 i 6 mjeseci. Onda što se tiče polija, dakle u drugoj godini života u razmaku od 6 do 12 mjeseci od one treće doze iz prve godine života. Peti put je to na upisu u osnovnu školu ili predupis, dakle u prvi razred i posljednji puta u 8. razredu osnovne škole. Tako znači dobijemo 6 doza i time mislimo da je zaštita protiv polija apsolutna, odnosno 100% sigurna. No virus ne zahvaća samo djecu. Tako je, virus ne zahvaća samo djecu, zahvaća dakle, sve koji su osjetljivi. Čak što više, kod odrasle mogu biti i teže kliničke slike i češći smrtni ishodi. Možda kao anegdotalno možemo tu spomenuti američkog predsjednika Franklina Roosevelta, koji je izabran 4 puta za predsjednika u Sjedinjenim Američkim Državama. Za njega se mislilo da je bolovao od polija i da se razbolio u odrasloj dobi, tako da je isto došlo do razvoja klijenosti kod njega koje on pokušao prikriti i vjerojatno i s tim, malo obzirom da je bio predsjednik, da je prepoznato to kao jedan problem u svijetu, pa je već i tada pokrenuta nekakve javno zdravstvene akcije i onda je već utret put ka istraživanju cijepiva i ovo se dalje što smo već pričali. Evo malo kasnije, povijest se malo ipak ispravila da vjerojatno on nije
obolio od poliomelitisa nego neke slične bolesti koje se zove Guillain-Barré sindrom, jel, ali za ovu priču možda nije previše bitno, ali bitno da da ta njegova bolest da je prepoznata kad je predsjednik Amerike od toga bolao, pa onda su krenuli istraživati kako to da spriječimo, pa evo ovaj put od pronalaska cjepiva i sve do danas. Ispostavilo se da je dobro da su mislili da je polio. Tako je, točno. Dakle, cjepivo za polio može se primiti istovremeno sa drugim cjepivom. Tako je, dakle, može se primiti istovremeno sa ovim cjepivima. Zato je, dakle, upravo i tako učinjeno da se jednim, dakle, ubudom, evo čak dakle, protiv šest bolesti istovremeno cijepimo sa potpuno jednakom učinkovitošću za svih od tih pojedinačnih šest, kao da dajemo ih posebno. Valja naglasiti da neka djeca i ne trebaju primiti to cjepivo ili trebaju pričekati s cijepljenjem? Pa što se tiče za polio, obzirom da je ovaj inaktivirani oblik ovaj vrlo siguran, tu vrlo, vrlo rijetko, dakle tu gotovo bih rekao da i nema nekakvih kontraindikacija i tu ne dolazi kao što je kod nekih drugih cjepiva do pitanja postojanja smiju li primiti ga ili ne. Dakle, kod nekih drugih komponenti iz ovih šest, o tome se još moglo raspraviti, pa da je postoji neka privremena ili nekakva trajna kontraindikacija. Dakle, obzirom da postoji i posebno cjepivo, dakle, samo za protiv polija. Dakle, ako netko, dijete, bilo odrasla osoba, ne smije primiti neku drugu komponentu iz ovih šest ili pet, je već bilo koje neke druge kombinacije. Dakle, može se primiti cjepivo protiv polija. Za njega su vrlo, vrlo rijetke kontraindikacije, što kod djece praktički da ne postoje. To bi bile neke alergije na nekakve antibiotike, streptomicin, neomicin, na koje samo služe da se zaštite te kulture, što praktički to su pravilu lijekovi protiv tuberkuloze i to djeca ne dobijaju pa nisu alergični. Tako bih rekao da u stvari i nema nekači, da praktički da nema kontraindikacija da netko djete ne bi moglo primiti zaštitno cjepivo protiv polija. Dakle, da zaključimo priču. Cerebralna i dječja paraliza nije isto. To smo također naučili. Vi u svojoj 30-godišnjoj praksi niste vidjeli slučaj dječje paralize? Tako, znači nisam vidio nijednog. Evo, dakle, što je logično, vjerojatno nisu ni drugi moji kolege, znači zadnji zabilježni slučaj iz 1989. godine. Cjepivo je obavezno i vi ga preporučite? Apsolutno, sva cjepiva dakle, preporučam, ne samo zato što je obavezno, a obavezno je zato što mislimo da pomaže. Tu je možda malo sad, kad neko kaže da nešto se mora, da možda se i zbog toga malo nekakav, da ne kažem, otpor javlja među ljudima. Dakle, možda bi bilo najbolja neka varijanta reći da se cjepivo se apsolutno preporuča i naravno da je besplatno, odnosno da je dostupno. Ja mislim da bi to bio nekakvi ono bolji pristup, tako reći, znači to je preporučamo i besplatno je, pa valjda će onaj tko treba primiti i shvatiti, dakle da svakako bi mora zaštititi svoju djecu, sebe, obitelji, sve ostale. Hvala vam na ovim korisnim informacijama, hvala vam i na anegdoti i hvala vam što ste se odazvali pozivu i došli u naš studiju. Molim lijepo. Dragi gledatelji, a mi u sljedećim minutama u nastavku našeg programa selimo u Virovitičko-podravsku županiju, donosimo priču Petra Salaka. Mađarski grad Vilanj prestolnica je tamošnjeg vinarstva. Njihova vina poznata su u čitavoj Europi, ali i svijetu. Iskustva u tom području vinari su stjecali dugi niz godina, no uvijek su tvrde, spremni naučiti nešto novo, ali i svoje znanje prenijeti na druge vinare. Tijekom rada u svom vinogradu svakodnevno gledam planinu Papuk i jednostavno kako sam u kontaktu s proizvođačima vina s ovih područja, jako su me zanimali detalji o vinogradarstvu i vinarstvu u Hrvatskoj. Iako im je proizvodnja vina zajednička, mnogo toga, tvrdi Balog, rade drugačije. Kada probam ova vina i ove sorte od kojih su neke manjim dijelom još prisutne i u Mađarskoj, probudi se u meni sentimentalnost, jer takvi okusi su iz naših vina već nestali. Stoga mi je veliki užitak ponovno okusiti takva vina.
poput graševine, silvanca ili pak frankovke. No Ivana tvrdi, bez dobrog grožđa nema ni dobrog vina. Da mi imamo ovdje divnu granu poljoprivrede, to vino, koje ovdje ima i tradiciju. Malo se možda o tome priča, ali stvarno je tradicija koja ide daleko ono, u prošlost i treba to malo i aktivirati. Imamo mi ovdje šta pokazati, imamo čime se ponositi. Tako da je ovo možda jedan samo početak pravog vinskog turizma. Unaprijediti takav turizam trude se na mnoge načine. Jedan od njih je i nedavno održani izbor za vinsku kraljicu u Orahovici, gdje je titulu kraljice odnijela Lila Kovač iz Vilanja. Dogovor je bio nešto što bi zabavilo, što bi nam pokazalo da vino znači nije samo rad, nije samo stani pa pričaj o njemu, ajmo pit, nego da to može biti ovako jedna zabava. I tako je bilo, to je bilo isključivo zabava, to je bilo isključivo povezivanje nas i Vilanja, Mađara i Hrvata. U mađarskom Vilanju vinogradarstvo je iznimno razvijena grana poljoprivrede. Iz turističke zajednice Virovitičko-podravske tvrde to je moguće i na ovom području. Jedino nedostaje vinskog poduzetništva. Kako bi se zapušteni vinogradi obnovili, modernizirali, kako bi se pojavile nove vinarije i kako bismo na tom vinsko-turističkom tržištu zauzeli možda kvalitetniju poziciju. Upravo je ovaj projekt Vinske priče 2 usmjeren i na tako nešto. U sklopu projekta kroz 3 dana održane su i brojne edukacije. Mi smo na samom zaleđu Vinske priče u hrvatskom kontekstu. A povlastica je imati partnere iz mađarske vinske prijestolnice, jer od njih uvijek možete naučiti. Iza njih je veliko vinsko iskustvo, a tijekom ovog procesa, znači u kojem se, odnosno procesa i vremena u kojem se odvija projekt, vidjeli smo da su oni spremni podijeliti svoje znanje i iskustvo. Što je iznimno važno za napredak vinogradarstva i vinarstva na spoju Podravine i Slavonije. Možda će i taj dio Hrvatske u skorije vrijeme postati hrvatska prijestolnica vinarstva. Dragi gledatelji, mi nastavljamo dalje u istom ritmu s našim gostima. S nama su gospođa Dijana Antunović-Lazić, izvršna direktorica Europskog doma Vukovar i voditeljica projekta Pružimo ruke jedni drugima, gospođa Nevena Prodanić. Dobar vam dan i dobro nam došli. Neki ponovno, neki prvi puta. Dobar dan. Dobar dan. Evo, mi ćemo danas pričati o projektu Pružimo ruke jedni drugima. Hrvatsko pučanstvo stari. To je sasvim jasno, brojni su razlozi. Pa da, naprosto činjenično je stanje da evo ovaj istočni dio Hrvatske je doista u većem postotku sadržan sa starijom populacijom građana. I Europski dom Vukovar, upravo prateći stanje u zajednici, prateći potrebe u zajednici i priprema na takav način aktivnosti. Jedna od aktivnosti je upravo i projekt Pružimo ruke jedni drugima, koji nekako u svom formalnom obliku završava sada jednogodišnji program, jednogodišnji projekt. A projekt Pružimo ruke jedni drugima je financiran od Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Upravo jučer je održano završno događanje projekta. Da, jučer smo imali u Vukovaru završnu konferenciju koja je imala jednu interaktivnu dimenziju, da tako kažem. Naime, okupili smo partnere, suradnike, korisnike i u tom kontekstu smo pokušali iznijeti što je to sve rađeno tijekom godinu dana i koje su potrebe i kakve su mogućnosti za nastavak rada i djelovanja upravo vezano za populaciju starijih osoba. Najvažnije informacije o projektu, naravno, zna voditeljica projekta, koliko je sudionika, tko su partneri. Čuli smo da je projekt traje godinu dana. Aktivnosti su brojne. Osim programa EkoSana, programa za očuvanje zdravlja, koji se provodi u Europskom domu još od 2000. godine, i to dva puta tjedno, imali smo informatičke radionice kroz dva ciklusa koje su se održavale u CISOK-u. Znači, tu imamo ostvarenu suradnju sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje.
Zatim imali smo kreativne radionice gdje su djeca školske dobi se uz pomoć članica Udruge vukovarskih umjetnika i kreativaca likovno izražavala, da tako kažem. Zapravo su ocrtavali magnetiće koje potom i poklanjamo našim gostima u Europskom domu. Provedena su i dva putovanja. Jedno je bilo u ekocentar Zlatnog reda u Baranji, a drugo je bilo putovanje u Zagrebu u okviru kojeg smo obišli Pučko otvoreno učilište, Stubičke toplice i reciklirano imanje Vukomerić. Znači to završno događanje se dogodilo. Ja bih htjela zahvaliti se svim suradnicima. Partner nam je bila Udruga žena Vukovar, ali kroz projekt su prošle i tri škole. To je škola Siniše Glavaševića, zatim Nikola Andrića i Dragutina Tadijanovića, ali smo imali i podršku brojnih institucija. Juče na ovom događanju su se također odazvale brojne udruge umirovljenika i udruge žena koje u svojim programima imaju te neke aktivnosti za osobe treće životne dobi. Izložile su svoje ratama. Koliko je korisnika projekta, koja vam je ciljana grupa? Ciljana grupa su prvenstveno bile osobe starije životne dobi i imali smo cilj kroz te neke van institucionalne aktivnosti poboljšati kvalitetu njihovog života, ali i susrete sa djecom školske dobi gdje su oni u toj međusobnoj interakciji razmjenjivali neka svoja znanja i iskustva i pričali o tome kako je bilo nekada, kako je to sada. Evo, ja bih rekla da je negdje oko 150 osoba starije populacije je bilo direktno uključeno u sve aktivnosti, kroz sve aktivnosti, isti taj broj je i djece, jer provodeći različite aktivnosti doista su imali priliku susretati se, razmjenjivati informacije, ali i zainteresirati svoje suradnike, ukućane, nastavnice. Evo, posebno bih rekla, nastavnice su jako raspoložene s djecom raditi upravo na senzibilizaciji potreba za osobe treće životne dobi. Kad kažemo osobe treće životne dobi, na koju točno dob mislimo? Da, jučer nam se na konferenciji dogodilo da smo to već rekli negdje od 55 pa nadalje. Ali u stvari ovisno o doista njihovim mogućnostima i njihovom stanju. Naravno da domovi za starije i nemoćne obuhvaćaju populaciju negdje od 70 i neke pa do 95 godina. Mislim da su rekli otprilike da tako imaju korisnike. Ali za aktivno djelovanje doista se već može od 60 godina pa nadalje uvrstiti u populaciju starije životne dobi. Gospođa Nevena spomenula je važnost informatičkog obrazovanja, no jedna od tema bilo je upoznavanje sa životom u domu. Jeste. Mi smo kroz ovaj projekt imali jedan posjet staračkom domu gdje su bili učenici osnovne škole Siniše Glavaševića 6. i 7. razreda koji su na nastavi građanskog odgoja i posjetili smo korisnike doma Andrej u Borovu koji su bili jako zadovoljni baš što smo im došli u posjetu. Čak su djeca odigrala i partiju Una sa gospođama tamo. Imamo i najavu da će još i dalje nastaviti se ta suradnja, jer stvarno su svi bili zadovoljni s tim. Tako da i drugi domovi su zainteresirani, i dom na Mitnici, isto gospođa Željka Rajković nam je juče ravnateljica tog državnog doma isto bila na konferenciji, isto je zainteresirana za daljnu suradnju, i gospođa Ivana Budaj koja je također bila juče ravnateljica doma Primum. Tako da su svi zapravo otvoreni za daljnu suradnju. Ono što bih u stvari htjela reći, što je značajno i što je nama bio cilj, poticati međusektorsku suradnju, razmjenjivati informacije. Svrha jeste provoditi određene aktivnosti. Sve češće stavljamo naglasak na to o čemu govorite. Da. Upravo je, zašto je značajno? Zato što nije problem provesti aktivnosti, ali problem je da zajednica treba funkcionirati, da treba djelovati, da treba raditi. Ukoliko međusobno razmjenjujemo informacije, ukoliko međusobno stvaramo nove aktivnosti, naravno da će to biti kvalitetnije, da će korisnik biti puno zadovoljniji. To se upravo jučer na konferenciji pokazalo, evo što je kolegica Nevena govorila o zainteresiranosti svih domova. Nama i ovi privatni domovi kažu, njima su državni domovi bili od velike pomoći. Jako je značajna ta solidarnost, međusobna razmjena iskustava. A onda na taj način i korisnici mogu kvalitetnije koristiti sadržaje. Jer informatiku treba i osoba koja je u mogućnosti se kretati, a i koja nije.
Brojni ljudi, evo, starije populacije imaju nekoga negdje izvan svog mjesta, izvan svoga mjesta boravka. I zašto ne bi mogli kvalitetno komunicirati sa svojima? Osim važnosti tog informatičkog obrazovanja i susreta učenika u staračkom, odnosno u domu, primjeri dobre prakse kroz poduzetništvo također je stavljen naglasak na jučerašnjem izlaganju. Imali smo, da, gošće ovaj, koje su ušle u taj dio poduzetništva i razmijenili su s nama informacije kako i na koji način funkcioniraju domovi. Ali upravo ovo što sam i malo prije rekla, jako je značajno, svaki od domova ima svoju jednu osobnost, neku svoju specifičnost, namijenjeni su određenoj populaciji. Ali je jako značajno što oni međusobno surađuju. Svi domovi također otvoreni su za aktivnosti koje provode što djeca, što mladi, što možda osobe koje mogu volontirati. I bitno je da uz poteškoće koje imaju i koje ih možda negdje uhvate u samom procesu rada u poduzetništvu, jako je značajno da korisnici imaju kvalitetan sadržaj. Ono što smo jučer čuli i što smo nekako evo usvojili, domovi nisu mjesta gdje se može raditi 8 sati. Oni svi rade kao cjelovite obitelji i moraju biti dostupni 24 sata svojim korisnicima. Moram se ispraviti, rekla sam u staračkom domu, to je nekako uvriježeno, koristi se kao termin na puno ljepše i pravilnije riječi u domu za osobe starije životne dobi. Kako danas u Hrvatskoj žive osobe treće životne dobi? Znamo da je situacija daleko od sjajne. Kakva su vaše iskustva sa terena? Pa zapravo tek kroz ove aktivnosti vidjeli smo koliko su ti ljudi, mi smo kontaktirali naravno predstavnike udruga tih koji okupljaju te osobe starije životne dobi, vidjeli smo koliko su zapravo oni otvoreni, željni te neke suradnje. Sa mnogim od njih mi smo se prvi put kroz projekt susreli i uopće čuli za njih. I oni su toliko bili oduševljeni i ono odazvali su se i donijeli te neke svoje rukotvorine i pozvali nas na ta njihova događanja jer su stvarno većina njih, da tako kažemo, nekako izolirani i usamljeni. I potreban im je taj neki kontakt i druženje sa tim mlađim osobama jer su željni preneti ta neka svoja znanja i iskustva stvarno. Ono što je jako značajno za suradnju i za rad sa osobama starije životne dobi je da su to sve ljudi koji imaju bogato životno, radno, obrazovno iskustvo. I nama je iz tih razloga značajno da ne samo mladi budu njima poticaj za nekakvu vedrinu, za pola sata ili sat nekog osvježenja. Te osobe mogu jako dobro i kvalitetno prenijeti neka svoja iskustva na mlađe generacije. A kao što je potrebno surađivati međusektorski, tako su jako značajne i međugeneracijske suradnje. Stalno nekako stavljamo naglasak na mlade i njihova važnost za društvo zaista je neosporna, pogotovo u ovoj situaciji kada je došlo do masovnog i kada dolazi i dalje traje masovno iseljavanje. No čini se da ponekad zaboravljamo na osobe treće životne dobi. Pa istina je, da. U svima je toj priči. Da. Ubrzani način života, suvremena tehnologija, sve su to elementi, borba za egzistenciju, jel? Kada sjednemo sa osobama starije životne dobi, oni pričaju kako je kod njih bilo i mi često potičemo njih upravo na takvim susretima da oni ispričaju kako je to bilo. Mogu vam reći da mladi ljudi i djeca bez daha slušaju isto takve priče i uvijek se zainteresiraju čuti. Ovaj novi trend života naprosto njih je malo izmjestio. Ali upravo programi koji se zaista budu financijski podržani od strane ministarstva, Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, svake godine raspisuje različite natječaje i jako vodi računa o tome kako će se u lokalnim zajednicama poticati rad sa osobama starije životne dobi, kao i rad sa mladima. I mislim da bi taj primjer u stvari bio jako dobar model i za ostale moguće, kako da kažem, institucije koje bi mogle financirati te programe, posebno za područje u kojem je pojačano iseljavanje kao što je naše područje.
Spomenuli ste da su mlađi učili starije o informatici. No, vjerujem da je zaista, vi ste spomenuli i to životno iskustvo, vjerujem da je zaista predivno čuti iskustva starijih. Recimo, mene osobno bi zanimalo kako je prije informacija putovala, koliko vremena je trebalo za jednu obavijest, za jedno pismo, jer danas s nama mladima, budući da živimo tako reći online, to je zapravo nezamislivo. Pričali su o tome kako su pisali pisma jedni drugima zapravo i onda je to trajalo i trajalo. Ili su se susretali u gradu pa ono, znali su gdje će ta osoba proći pa su čekali ono da bi se susreli. Stvarno su priče bile jako simpatične i mislim nam je to stvarno nezamislivo da vi nekom pošaljete pismo i onda morate čekati tjedan dana da bi dobili odgovor ili čak i više. Ali stvarno su priče ono korisne i klinci ono nisu nikad ni čuli. Onda su pričali o korzu, za njima je taj pojam ne korza vinkovačkog i vukovarskog, totalno i osječkog, potpuno ono neshvatljiv. Onda smo im objašnjavali zapravo šta je to korzo. Jer klincima isto to bilo super čuti neke novine, da. Evo, mi negdje kroz programe koje radimo potičemo isto tako mlade da koriste i taj sustav, recimo pošiljki, slanja pošte i tako dalje, pisanog takvog traga, jer u današnje vrijeme suvremena tehnologija je doista mlade ljude potakla i usmjerila samo na telefone i sve ostale moderne tehnologije. Međutim, poslati jednu razglednicu, poslati jedno pismo u današnje vrijeme je doista neobično, ali svatko se obraduje tome. Tako da unutar Europskog doma evo imamo različite razglednice koje onda pišemo namjenski ne samo za blagdane, nego i evo bez povoda. Dakle, jedni od drugih možemo i moramo učiti. Vjerujem da je to i jedan od zaključaka ovog projekta. Koji su ostali zaključci? Zaključci su da treba nastaviti i dalje. Ima li mogućnosti da se nastavi projekt? Da, postoje mogućnosti. Naravno da ćemo truditi se pronaći sredstva kojima bi mogli financirati ove aktivnosti, ali već je poznato lokalnoj zajednici da Europski dom Vukovar uglavnom ne prekida aktivnosti ukoliko nema sredstava, nego pokušamo sa postojećim resursima rješavati. Pa tako ćemo, tako naglašavamo da evo EkoSana program tijelo vježbe se provodi i dalje u Europskom domu svakog ponedjeljka i srijede i tko god želi doći može od 17 do 18.30. Isto tako nismo naglasili program zdrave hrane, zdravog načina prehrane. Gospođa Milijana Mitrović, koja doista je ekspert za zdravu hranu i za jedan kvalitetniji način života i prehrane. Također provodimo ih jednom mjesečno, pa ukoliko bilo tko želi se informirati ili naučiti nekakve nove vještine, može nam se slobodno javiti. Aktivnosti je puno, imali smo priliku čuti. Hvala vam što ste nam došli u goste. Sretno s daljnjom provedbom projekta. Hvala i vama također. Hvala. Dragi gledatelji, u nastavku našeg programa slijede i vijesti Plave Vinkovačke televizije. Vlada je na sjednici dala suglasnost Ministarstvu obrane za preuzimanje obveza na teret sredstava državnog proračuna Republike Hrvatske u 2019. godini u visini nešto više od 22 milijuna kuna i to za nabavu pričuvnih dijelova za helikoptere. Potpredsjednik Vlade, ministar obrane Damir Krstičević, istaknuo je kako su helikopteri nova vrijednost u rukama hrvatskih pilota u suočavanju sa suvremenim ugrozama i novi doprinos jačanju hrvatske sigurnosne arhitekture. Helikopteri su sudjelovali u nedavnoj vojnoj vježbi Velebit 18 koja je pokazala veliku spremnost i sposobnost hrvatskog vojnika, domoljublje i ostvarenje ciljeva hrvatske vojske. Istaknuo je to ministar Krstičević. Vlada je na današnjoj sjednici prihvatila prijedlog zakona o projektu zaštite od poplava u slivu rijeke Kupe, kojim se planira izgraditi sustav vrijedan oko 900 milijuna kuna, a sve kako bi se spriječila ugroza i izravne štete za oko 34 tisuće stanovnika toga područja. A prihvaćen je i prijedlog zakona o središnjem registru državne imovine.
Najnovi podaci Eurostata i Državnog zavoda za statistiku o proračunu i javnom dugu Hrvatske su dobri i pozitivni, izjavio je to premijer Andrej Plenković. Dug bi trebao i dalje padati. Prema izvješću objavljenom u ponedjeljak, višak opće države iznosio je u Hrvatskoj u 2017. godini 3,15 milijardi kuna ili 0,9% bruto domaćeg proizvoda, što je prvi suficit od kada se prate ti podaci. Tako su poboljšani podaci iz prve procjene objavljene u travnju prema kojemu je suficit iznosio 2,7 milijardi kuna. Dakle, to je još jedna potvrda odgovornog vođenja javnih financija u prošloj godini i smatram da smo na taj način dobili potvrdu da smo u 2017. unatoč svim izazovima i velikom poreznom rasterećenju koje se i dalje nastavlja, uspjeli uprihoditi više nego što smo uspjeli potrošiti kao opća država, istaknuo je premijer Plenković. Eurostat i Državni zavod za statistiku objavili su i da je na kraju 2017. godine hrvatski javni dug iznosio 283,3 milijarde kuna, pri čemu je udio tog duga u BDP-u pao na 77,5%, što je njegova najniža razina još od 2012. godine, kada je iznosio 69,4% BDP-a. U utorak je objavljeno i da je javni dug Hrvatske na kraju drugog tromjesečja ove godine iznosio 284 milijarde kuna, pri čemu je udio javnog duga u BDP-u pao na 76,1%, novu najnižu razinu od 2012. godine. Po našim projekcijama, u ovom trenutku do kraja godine on bi trebao doći ispod 75% BDP-a, ali još moramo vidjeti kakve će posljedice na naše financijsko stanje na proračun imati sve one obveze koje se tiču jamstava na Uljanik, zaključio je Plenković. Ministar pravosuđa Dražen Bošnjaković izjavio je uoči današnje sjednice vlade da se državni aparat ne koristi za stranačke obračune, a fabricirane dokumente treba istražiti. Aparat se ne koristi za stranačke obračune, nitko nema tu namjeru. Ali u svakom slučaju, ako je netko fabricirao dokumente kako bi destabilizirao premijera ili vladu, mislim da to treba imati svoj pravosudni epilog, rekao je Bošnjaković komentirajući tvrdnje tjednika Nacional da su kod bivšeg policijskog informatičara Franje Varge nađeni lažirani dokument kojima se željelo kompromitirati premijera Andreja Plenkovića. Bošnjaković je naglasio kako te dokumente treba istražiti i pronaći osobu koja ih je fabricirala, te utvrditi s kojom namjerom je to učinila. Iste tvrdnje komentirao je ministar uprave Lovro Kuščević. Na pitanje brine li ga lažiranje dokumentacije kako bi se rušio premijer Plenković, Kuščević je odgovorio: naravno da nas to ne brine, mi radimo svoj posao časno i pošteno od samog početka, a HDZ-u i hrvatskoj vladi je u interesu da se svaki detalj što prije razjasni. Vrijeme je i za sportske minute. Na rasporedu je finale Kupa nogometnog središta Vukovar. Nogometaši Vukovara nastavljaju svoj nomadski život. Iako njegova momčad ima trećoligaški status, a njihov današnji suparnik četveroligaški, trener Vukovaraca blagu ulogu favorita daje Vutek Slogi. U svakom slučaju, sutrašnji ogled u popularnoj Rupi na sajmištu u domu Vutek Sloge bit će nesumnjivo vrlo zanimljiv. Između Vukovara i Vutek Sloge vlada dugogodišnje naglašeno suparništvo, a u današnjoj utakmici ulog je velik. Pretpostavlja se kako ni tenzije nisu male. Ja sam, što se tiče mene, apsolutno opušten. Bit će mi drago ako uzmemo taj trofej. Ako ne vezmemo, budite sigurni da će biti prvi koji će čestitati njima. Tamo ima puno igrača koji su igrali u Vukovaru, tako da nikakve nepoznanica nema. Ne bih želio samo da se dižu bilo kakve tenzije, da bilo ko šta potencira loše ili na nekoj, ne daj Bože, nacionalnoj osnovi. Ali ono, naši, vaši? Ma ne, to, mislim da to ne postoji više. To je, uvijek će se ta tema provlačiti, neko će tako da priča, ali ne bih to tako vagao. Spremni smo na to, znamo sve o njima, oni znaju sve o nama, nikakvi tajni nema. Sigurno da je to jedna velika utakmica za nas, ipak je to gradski derbi koji nosi određen epitet i određenu veličinu utakmice. I vrijeme danas. U unutrašnjosti promjenjivo i pretežno oblačno. Ponegdje malo kiše, osobito na istoku zemlje. Na Jadranu uglavnom sunčano, povremeno s umjerenom na oblakom. Zapuhaće umjeren na udare jak sjeverac i sjeveroistočnjak, a u Slavoniji i Baranji sjeverozapadnjak. Na Jadranu slab i umjeren sjeverozapadni vjetar, mjestimice i jak, posebno na otvorenom moru, a potkraj dana bura koja će jačati. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 17 i 22 Celzijeva stupnja. Slijedi i grafički prikaz vremena.
I sa našom sljedećom pričom ostajemo upravo u Vukovaru. Pod pokroviteljstvom Veleposlanstva Kraljevine Španjolske u Gradskom muzeju Vukovar ekskluzivno je otvorena izložba Španjolsko slikarstvo od 15. do 18. stoljeća. I to u povodu 400. obljetnice rođenja Bartolomeja Estebana Murilja. Tamo je bila i naša ekipa. Ekskluziva za cijelu hrvatsku javnost stigla je u Gradski muzej Vukovar. Otvorena je izložba španjolskog slikarstva od 15. do 18. stoljeća. Izložba je posvećena jednom od velikih evropskih umjetnika, geniju baroknog slikarstva Bartolomeu Estebanu Murilju, koji je do kraja 19. stoljeća slovio kao najznačajniji i najpoznatiji španjolski slikar i čija su djela na aukcijama u Europi postizala najviše cijene. Ovo je godina kada se obilježava 400 godina od njegova rođenja. To je i bio povod da nastavimo suradnju sa kolekcionarom Jergom Vilnerom i da Gradski muzej Vukovar u suradnji sa zbirkom Vilner dobije priliku vidjeti ova izuzetna djela. Naime, 2016. godine je povodom dobivanja nagrade Sileto za najbolji muzej godine, ali u španjolskom gradu San Sebastianu, upravo ova kuća imala apsolutno ideju i želju da poveže ta dva događaja i da se po prvi puta zapravo i u Vukovaru izloži španjolsko barokno slikarstvo. Kustosi su autor na samoj izložbi je Vukovarac Zoran Leskovac. Tematika izložbe sakralna. Crkva je najveći naručioc umjetničkih dijela u to vrijeme, ali od 15. do 18. stoljeća općenito u Španjolskoj su rijetki drugi primjeri, znači obično vezani za dvorske slikare, kojih je zapravo malo jel, u odnosu na nebrojene samostalne crkve u Španjolskoj i u Novom svijetu, jel, i zato je svakako sakralna tematika dominantna. Riječ je o djelima ističe Leskovac, koja do sada drugdje nisu bila izložena. Jedini izuzetak je napravili smo kod ove slike Boceto Preparatorio, znači za čuvenu Muriljevu sliku Moj sije izvodi vodu iz stijene. Slika je rađena za hospital Santa Caridad u Sevilji, znači čuvena slika iz ciklusa Muriljevog dijela Milosrđa. Velika slika, čiju kopiju ovdje vidite, u prirodnoj veličini od 13,5 kvadratnih metara je zapravo nastala iz ove male, gdje se vide sve promjene i način rada slikara. Bila je apsolutna senzacija na izložbi u Sevilji Mirio Cercano Miradas Cruzadas u hospitalu de la Caridad, gdje je slika zapravo i nastala. Slika je to koja je bez sumnje najveći dragulj izložbe. Slika je bila prije u privatnoj zbirci, danas također je u zbirci Vilner i bili su svi oduševljeni mogućnošću uopće da vide ovo dijelo u originalu koje ni stručnjaci nisu imali priliku vidjeti, poznaju samo preko fotografija. Izložba je ujedno i rezultat intenzivne suradnje Gradskog muzeja Vukovar i zbirke Vilner, koja pripada Njemcu Jergu Vilneru. Izloženo je 16 slika, a pored dijela španjolskih umjetnika izložena je i slika Djevice od Guadalupe, koju je naslikao Francisco Antonio Vallejo. To je zbirka španjolskog slikarstva, jer je jedna obeća zbirka, ovo je naša druga izložba. U prvoj izloži smo izložili 8 dijela majstora Madridske i Toledske škole. Ovaj puta smo proširili izložbu, znači od 15. stoljeća pa do 18. čak i ovaj meksički Djevicu Guadalupe, koja zapravo ne pripada španjolskom slikarstvu, ali pokazuje kulturni i duhovni transfer unutar španjolskog imperija, slično kao što je ovaj Sveti Franjo primjer istog transfera prema Novom svijetu, tako imamo ovdje transfer iz Novog svijeta u Španjolsku. Tako da smo htjeli na ta dva primjera pokazati uvijek da kada se govori o Španjolskoj, zapravo se uvijek mora imati u mislima i taj veliki španjolski imperija, zapravo čitav svijet, jel, u kojem sunce nikad ne zalazi. Jerg Vilner je izrazio želju da napore i izvrsne rezultate Gradskog muzeja Vukovar, kao i nebrojene aktivnosti na polju svih umjetnosti, obogati još jednom izložbom. Izloženim zbirkama Vukovarski muzej se upisao u Europsku kartu centara likovnih umjetnosti, prezentirajući publici ne samo najveću i najcjelovitiju zbirku hrvatskog modernog i suvremenog slikarstva iznad Zagreba, nego i dijela brojnih značajnih inozemnih umjetnika. Uz izložene eksponate španjolskog slikarstva od 15. do 18. stoljeća održan je i koncert španjolske glazbe koju je evo
izveo jedan mladi glazbenik Josip Zlatko Grgić, tako da je pod pokroviteljstvom španjolskog veleposlanstva zapravo to i vrlo značajan proces u kojemu smo evo imali prilike predstaviti španjolsku kulturu u Vukovaru. Uz otvaranje izložbe tiskanje i katalog na hrvatskom jeziku kao svojevrstan vodič kroz izložbu, a spreman je još jedan koji će uskoro ugledati svjetlo dana. Uz ovu izložbu izlazi veliki katalog u kojima surađuje 10 profesora španjolskih univerziteta, poznatih stručnjaka restauratora, od koji ako piše svoj članak za jedno od ovih umjetničkih dijela koje su isto za njih bila velika otkrića. Puno njih se pojavljuje po prvi puta, ali opće u znanosti, pa su naravno vrlo rado prihvatili poziv da sudjeluju na tom katalogu koji će izaći krajem izložbe. Umjetnine je moguće pogledati sve do 1. studenog u galeriji Oranžerije. Izložba je kao i prva ekskluzivno u Vukovaru i ostaje dostupna posjetiocima samo ovdje. Možda neko od nekih dijela bude posuđena, napravili smo izuzetak sa Timurinom, ali uglavnom ostaje kolekcija vezana za Vukovar, Vukovarski muzej i ovdje dostupna publici, pa ko može neka dođe. Da. Otočki putopisi. Nova emisija na Plavoj Vinkovačkoj. Dva puta mjesečno za vas donosimo pregled novosti s područja najmlađeg grada u Hrvatskoj, grada otoka i naselja Komletinci. Govorimo o realiziranim i budućim projektima, čija provedba ima samo jedan cilj. Podići kvalitetu života u ovom dijelu Vukovarsko-srijemske županije, otvoriti nova radna mjesta i zadržati mlade na ovim prostorima. Otočki putopisi svake subote u 19 sati i 40 minuta. Dragi gledatelji, donosimo vam još jednu priču o 11-godišnjem dječaku Ivanu Mesiću iz Podgrađa, kojemu smo već prethodno u našim dnevnicima izvještavali, a koji je bio i naš gost prošle sezone. On je naime ponovno treba našu pomoć. Ivan je dijete kojemu je uz sindrom Down dijagnosticirano još 13 teških dijagnoza. Radi toga ne govori, teško hoda, slabije čuje i vidi. Cistu na mozgu koja mu uzrokuje velike bolove nije moguće operirati, ali postoji mogućnost terapije koja bi postupno smanjila veličinu te ciste. I Ivanu na taj način omogućila makar život bez boli. Teškom operacijom u studenom 2017. 11-godišnjem Ivanu otklonjen je tumor ispod jezika, te mu na taj način uvelike olakšano disanje. U potpunosti su nestale i opstrukcijske apneje tijekom spavanja. Mi kako smo to operirali, moje se dijete preporodilo. Moje dijete je prohodalo. Moje dijete normalno, mislim teže je, ali je normalno spram njegovog sindroma i toga svega njegove bolesti. On, ja kažem, normalno hodao. Mislim, ono je bilo, ja kažem, prekrasno da se tako, da nam je tako ostalo. Ja bi bila presretna mama, presretna mama. No Ivanu se 7 mjeseci nakon operacije zdravstveno stanje znatno pogoršalo. Ali od 6. mjeseca je stanje krenulo pogoršavati. Sve više i više. Evo, vidite kako je. Moje dijete jako loše spava.
Bolovi su, moje dijete najviše tako tu na terasi sjedi, nasloni ruke na stol, glavu na ruke. Da nema lijeka za Down sindrom svjesni su i sami roditelji, ali s bolovima koje Ivan svakodnevno trpi, nikada se neće pomiriti. U Vinkovcima sam jako puno dobila odgovora, nemojte mama odustati od toga. Čak sam u Osijeku dobila od doktorica, nemojte mama odustati od toga. U Zagrebu sam dobila jako loše odgovore, jako loše. Samo su rekli, mama šta hoćete od tog svog djeteta, pustite ga. Šta da pustim, šta da pustim. To mi je žao jako što je ta bolnica na Rebru. Obitelj nije odustala i pomoć je potražila izvan granica Hrvatske, jer je cista koju Ivan ima na mozgu počela rasti. Doktori smatraju da je potrebno uvesti terapiju koja će agresivnije djelovati na cistu kako bi se smanjila. Predložili su nam na liječenje ciste, ne na operaciju, već liječenje ciste sa terapijama. Idemo prvo kao na 12 sati, onda idu na 24 sata, idu na pauziranje. Eto Ivan moj kako je, tako je. Opet ponovo trebao bi to obaviti. Za terapiju je potrebno oko 12.000 eura. A ukoliko ne skupe novac, neće se predati, rekla nam je hrabra i požrtvovna majka Ana, te istaknula. Ako bude potrebno, dignut će kredit i staviti kuću pod hipoteku, jer ne može dopustiti da Ivan trpi toliku bol. Ukoliko želite pomoći malom Ivanu i ovoj obitelji, možete to učiniti uplatom na račun ispisan na ekranu. Informacije koje su vam potrebne za pomoć dječaku Ivanu Mesiću možete pronaći na našoj Facebook stranici Vinkovačke televizije. A pred krajem emisije pročitat ćemo vam i obavijest Ministarstva unutarnjih poslova. Među migrantskom populacijom na području Bosne i Hercegovine i Republike Srbije se širi lažna vijest, odnosno lažna informacija da će Republika Hrvatska dozvoliti njihov ulazak na svoj teritorij kao i daljnji prolazak prema zemljama Zapadne Europe. Ministarstvo unutarnjih poslova Republike Hrvatske ovom prilikom da će hrvatska policija provoditi nacionalno i europsko zakonodavstvo i da neće dopustiti nezakonite prelaske svoje državne granice, odnosno vanjske granice Europske unije. Stoji to u priopćenju Ministarstva unutarnjih poslova. Mi smo polako došli i do kraja naše današnje emisije. Slijede opuštajuće minute, slijedi Smijeh i lijek i naravno naša pjesma dana, Parni valjak i Otkud ti pravo. Vidimo se ponovno sutra u isto vrijeme na isto mjesto. Lijep vam pozdrav!
tumačiš nebesa, otkud ti pravo na to? I kako to da u život mi se miješaš? Kad pred Boga stanu, vjera ne poznaje zlo. Vjera je ljubav, vjera ne mrzi, zašto ne govoriš to? Vrijeme je Bog, vrijeme svodi račune, koliko grijeha je to? Sve što ćeš biti.